Moje ime je Luka Miličević, ja sam diplomirani skandinavist i bavim se prevođenjem sa engleskoga i nordijskih jezika na hrvatski. I večeras ću biti vaš domaćin ovim virtualnim putem kad nam je već ova situacija onemogućila nekakvo sastajanje uživo na koje bi, kao što sam malo prispomenuo, vjerojatno donio pozamašnu količinu mandarina, vjerujem na veselje mnogih. Večeras imam iznimnu čast predstaviti vam svoju stariju i puno iskusniju kolegicu, pjesnikinju, prevoditeljicu, glumicu, profesoricu, znanstvenicu, Luciju Leman. Dobro večer. Pa za početak, Lucija, standardno ja bi te pitao kako je to sve kod tebe krenulo, s čime si počela, kakav je bio slijed koji te doveo do svega čime se danas baviš. Recimo, iz moje perspektive i perspektive mnogih mojih mladih kolega je stvar poprilično jednostavna. Završimo nekakav jezik na fakultetu i krenemo se pomalo baviti prevođenjem i širit se u tom području. Međutim, u tvom životopisu ima toliko toga da se čovjek jednostavno pogubi, pa ako se ti sama sjećaš, bili nam mogla reći par riječi kako je to sve počelo. Počelo je čitanjem. Sve uvijek počinje čitanjem zapravo kod svih ovih humanističkih djelatnosti. Čitala sam paralelno na engleskom i na njemačkom. Dakle, provodila sam sama sebi. S tim sam počela vrlo rano. Osim toga, išla sam u jezičnu gimnaziju, takozvani obrazovni centar za jezike, gdje se osim grčkog i latinskog forsirao i engleski i njemački i još niz drugih jezika, odnosno gdje su se ljudi osposobljavali da komuniciraju na stranim jezicima, jer se pretpostavljalo da ćemo ići na neki od humanističkih fakulteta. Svojedobno nekoć davno, u vrijeme raspadajuće nam Jugoslavije. Dakle, uz to čitanje, uz tu ljubav prema čitanju koju sam imala, imala sam i ljubav prema proučavanju originalnih tekstova, dakle ne tekstova koji su već prevedeni na hrvatski, nego tekstova koje sam imala potrebu provjeriti, da li su baš stvarno takvi kao što se čitaju na hrvatskom ili postoji nekakva druga, neki drugi svijet koji mi oni mogu otkriti kad se čitam na stranim jezicima. Prvo sam počela sa romantizmom, što je dosta zanimljivo. Ne znam zašto, vjerojatno zato što smo kod kuće imali nekakvog Byrona prastoroga koji se jako dugo nije otvarao. Međutim, meni su se jako dopale Byronove pjesme iz njegove srednje faze, u vrijeme dok je pisao sa Shelleyjevima u Švicarskoj, gdje opisuje ovo o čemu smo neformalno govorili, distopiju. Odnosno situaciju katastrofizma i kraja svijeta. Dakle, te njegove mračne pjesme koje uopće na hrvatski nisu ni prevedene, govorile su mi, ja sam, to je tada bilo vrijeme Černobila, vrijeme jedne velike katastrofe kada smo se svi bojali kakve će biti posljedice za svijet, a osim toga i vrijeme kada se Jugoslavija polako klimala i najavljivalo se jedno novo vrijeme. Dakle, taj način razmišljanja je meni istovremeno bio jako jednostavan za shvatiti, a s druge strane jako sofisticiran što se tiče izričaja. Pa sam kod Byrona, tada još neprevedenog, mislim, ja sam ga nešto sad malo nedavno prevela, tako da kažem tada još neprevedenog, prevela sam ga ja. Otkrila sam jedan svijet kojemu ću čitav život težiti, ne znam koliko sam mu se uspjela približiti. Gdje se jedna velika sofisticiranost izričaja približava univerzalnosti, poopćenosti, jednom općem osjećaju koji svi dijelimo i jednoj jednostavnosti. Byrona su zvali pjesnikom ljudskog srca, ne zato što bi bio hercig i sentimentalan, već jednostavno zato što je znao potrefiti jedan osjećaj koji je bio zajednički svima i kojemu je dao znati verbalni oblik koji inače nije znao dosegnuti baš svatko. Međutim, pod utjecajem Byrona i pod utjecajem nekih drugih ljudi koje sam slušala, to su bili nekakvi suvremeni sastavi, jako sam voljela rock glazbu u to vrijeme, pogotovo darkerski džir.
Dakle, pod utjecajem svih tih segmenata sastavila sam svu prvu zbirku poezije i nekako na nju zaboravila. Sjećam se da sam je poslala na nekakav natječaj za mlade pjesnike kojih je tada bilo puno i da sam nakon mature otišla u Britaniju. Nisam bila sigurna da želim studirati uopće. Bilo mi je jako važno da budem samostalna, da vidim svijet i da budem svoja žena samostalna. U svakom slučaju, nakon 2 godine što sam provela u inozemstvu, me nazvao tata i rekao da sam dobila nekakvu nagradu. Koju nagradu? Nagradu za mlade pjesnike. Goranovu nagradu. Na temelju tih pjesama koje sam napisala prije 2 godine. Dakle, evo, tako sam debitirala kao pjesnik. Međutim, ostalo je pitanje kako da radim na sebi. Mislim, nije dovoljno biti mladi pjesnik, ipak morate nekako dovršavati se i obrazovati se. Koji studij da odaberem s obzirom na svoje iskustvo koje je već bilo dosta životno? Jer sam 2 godine radila najprije u jednoj umjetničkoj galeriji, a zatim i kao model, kao manekenka. Imala sam sreću da sam našla jednu gospođu koja je bila u mladosti je radila kao visažistica, a zatim se prebacila na agencije. Dakle, preko nje sam počela zarađivati kao manekenka i kad sam došla u Hrvatsku da bih primila Goranovu nagradu, položila sam prijemni ispit na komparativnoj književnosti i na engleskom, međutim i na glumi. I sad što ću, da li ću komparativnu ili glumu? Ipak ću glumu jer sam u to vrijeme bila strahovito stidljiva. Ne znam da li mi se to još uvijek vidi, nastojala sam se odgojiti u tom smislu da se ta inhibiranost ne vidi toliko na van, ali bilo mi je čak strašno neugodno reći ljudima dobar dan. Pa bi to ostavljalo jako neugodan dojam, mislim. Ja se tu toliko sramim što sam vidjela nekog da prelazim na drugu stranu ceste. Mislim, zbilje izgledate asocijalno. Hvala Bogu, danas ima puno takvih ljudi. Ali čini se da sam ja u svoje vrijeme, u svojem okruženju bila jedina. Pa me bio glas čudakinje. Što je naravno doprinosilo nekakvom unutarnjem svijetu. Kad vam neko nalijepi nekakvu etiketu, onda se vi malo preispitate čudakinja. Da, ne. Zašto da ne? Ajmo napraviti nekakav lik karakter oko toga i ajmo napraviti nekakvu fikciju koja je na granici između autobiografičnog i fiktivnog diskurza. Što se tiče Akademije dramske umjetnosti, bilo mi je već na prvoj godini poprilično jasno da za mene neće biti mjesta u hrvatskom teatru, barem ne kao glumici. Kao prevoditelja sam se jako vidjela, zato što su mi se roditelji dosta bavili kazališnim prevođenjem i vidjela sam na njihovom primjeru, gledala sam ih kao malo dijete kako surađuju, da je to nešto strašno zabavno. Oni su se strašno puno smijali dok bi prevodili za kazalište. Osim toga, to je bilo prvorazrednih tekstova, primjerice jakobinska drama, Vojvotkinja Malfeška, zatim dosta Šekspira, dosta njemačkih tekstova. U svakom slučaju, to su bili tekstovi u kojima sam se sama kasnije vidjela kao nekakvu heroinu i na temelju kojih sam se mogla diviti i pjesništvu, odnosno neposrednosti s kojom jedno pjesništvo komunicira sa današnjom publikom, odnosno sa današnjim čitateljem. Međutim, dok sam se tako bavila dramom, skužila sam ono što me nisu učili na glumi. Naime, da ono što se zove closet play ili leze drame, da to nipošto nije lošiji i manje učinkoviti oblik teatra, da pače. Mislim da drame koje su namijenjene čitanju, da pače više djeluju i imate jedan mentalni teatar koji puno učinkovitije prenosi poruku koju je dramski pisac imao u glavi, nego što to ponekad čini predstava koja često pati od raznih tehničkih, tehnoloških, ideoloških, režiserskih, dramskih i bilo kakvih drugih zahvata. Budući da je kod kazališne predstave riječ o apsolutno kolektivnom pothvatu u kojem sudjeluje jako puno ljudi, a ne samo čitatelj, odnosno tekst. Međutim, moram naglasiti da jedan dramski glumac u Hrvatskoj dobiva jedno jako široko i općenito obrazovanje kada je riječ o tekstu i tekstualnoj analizi. Vi ga doduše dobivate na žličice. Meni je dok sam studirala bilo uvijek jako žao što je
svih tih informacija jako puno, ali nikad količinski dovoljno. Znate, vi dobijete uvid da postoji nešto, nekakav pristup, ali sad biste vi radili dalje na tom pristupu, to ne može. To morate raditi sami i to kasnije, morate odgoditi taj rad, jer vam to naprosto program ne omogućuje. Ali program Akademije dramske umjetnosti je bio i ostao Stanislavski, koji se bazira na radu glumca na sebi i koji uključuje jako puno psihološkog pristupa. Dakle, morate biti sam svoj psihoanalitičar, a osim toga imate jako puno journalinga, odnosno vođenja dnevnika. Jako vas se usmjerava na to da analizirate vlastite misli, da radite na analizaciji uloge, ne samo na analizi uloge, nego na vlastitom pristupu liku. I da to bude što više individualno, nešto kao vaša osobna custom tailored uloga ili neki kostim koji oblačite. Nažalost, nije nam se dopuštalo da u tom procesu sudjelujemo sa režiserima i sa dramaturzima. Svako je imao odvojen kolegi, odnosno odvojen studij, i mislim da tu možemo dijagnosticirati i problem suvremenog kazališta. Mislim da dramaturzi, režiseri i glumci ne komuniciraju dovoljno, odnosno ne rade dovoljno. Jer koliko se sjećam, nešto sam kratko gostovala i na Royal Academy of Dramatic Arts u Londonu, vidjela sam da tamo svi rade zajedno, od workshopa do ovih intelektualnih radionica, tako da nemate klasifikaciju na glumca, dramaturga i redatelja, što vam je zapravo i klasifikacija moći u suvremenom kazalištu. No, da se vratim na svoju biografiju, odnosno na autobiografiju. Tijekom studija glume objavila sam još drugi pjesničku zbirku Istina ili ja, koja je svojevrsni nastavak moje prve zbirke pjesama, a počela sam se baviti i kazališnim prevođenjem, i to s njemačkog i u svrhu svoje glumačke klase. Prevodili smo Artura Schnitzlera, Anatola. Dakle, mislim, to sam radila potpuno anonimno, jednostavno zato jer mi je bilo zabavno. Iako me moja tadašnja profesorica Neva Rošić svakako istaknula kao suradnika. Nisam tada uopće doživljavala sebe kao nekakvog prevoditelja. Mislila sam da je prevođenje nešto inherentno onom čime se bavim kao glumica, odnosno čime sam se bavila ranije kao pjesnik. Nakon nekog vremena bavljenja glumom, nakon diplome, sam se odlučila profesionalno baviti pisanjem, jer mi se, kako me život odvodio izvan granica Hrvatske, sve više i više mi je bilo zamorno hodati po audicijama na uštrb mog privatnog života. Glumački život je jako naporan, pa ako hoćete održavati nekakav kontinuitet, ne znam, nekakvog prijateljstva, nekakve privatnosti, nekakve navike za čitanjem, morate u određenom trenutku odlučiti ili. Ili ću biti nekakav čovjek iz sjene u smislu kazališta, ili ću biti performer u prvom redu, pa ću se u tom smislu odreći stvari koje su više intelektualne, a manje fizičke. Odlično, hvala Silvije, sređenja. Dobro, mali prekid, možeš slobodno nastaviti, mislim da ovo nije bilo ništa krucijalno za našu tematiku. Uglavnom, nakon što sam donijela tu odluku da ću se baviti prvenstveno pisanjem, bila je to odluka vezana uz način života s kojim sam se upoznala prvo u Austriji, a onda u Njemačkoj. Naime, moja agentica koju sam tada imala je smatrala da bi se trebala usredotočiti na filmsku glumu, što je značilo jedan sasvim drugi način života, sasvim drugi tempo života nego koji sam imala do tada u Hrvatskoj, kada sam imala dovoljno vremena, znaš, da čitam, da kombiniram nekako i čitanje i performance. Naprosto sam se morala usredotočiti da budem neka vrsta modela, da se usredotočim na određene, da strašno puno radim na tijelu. Inače sam puno bila sam fit, bavila se sportom i ovo ili ono, ali sada imate i
i sve te stvari kojima se jedan glumac mora baviti u filmskom svijetu. Naprosto se usredotočite na to da vam je tijelo instrument i na to što vam se vidi na van ili što vam se ne vidi na van, da je to sve, cijeli svijet koji imate. Dakle, vi apsolutno stvarate značenje. Međutim, ja sam imala osjećaj jedne trenutnosti kao glumac. Što je s jedne strane jako dobro, dobro biti ovdje i sada. Međutim, kako vam život prolazi, a tada sam bila već na pragu 30. Onda biste htjeli ostaviti za sobom nešto što bi možda trajalo duže od vašeg fizičkog tijela. Mislim da mi je ta mogućnost da trajem malo duže u obliku knjige pomogla da donesem odluku i da nekako zavrnem pipu karijeri koja je počela jako lukrativno. Budući da sam dogurala odmah do Hamburga, do Berlina, družila sam se s jako puno ljudi u Beču, i danas se s njima družim i danas mi pomognu kada treba javno promovirati knjigu u Austriji ili u Njemačkoj ili na njemačkom govornom području. Međutim, kad sam donijela tu odluku, počela sam se također koristiti tehnikama kojima sam se ranije koristila kao glumica. U tom smislu sam odabrala i štivo koje sam na svoj način malo mimetički adaptirala. Primjerice Joyce Carol Oates, njezina knjiga Blonde, je na mene jako utjecala kada sam kao romaneskroj debitantnici. Naime, moja prva knjiga, Muke po Veneri, je jako, nadam se da ne pokazuje previše utjecaj Blonde, Joyce Carol Oates, ali me inspirirala da napišem knjigu o jednoj glumici koja to nije Marilyn Monroe, kao što je to bila junakinja Joyce Carol Oates, nego junakinja jedne provincijske sredine. Naime, nažalost, moramo se suočiti s činjenicom da je Hrvatska bila i da će još neko vrijeme ostati provincija u odnosu na razne druge centre kulture, odnosno na razne druge kulture, ako ćemo tako. Mislim da je dobro da budemo skromni, ja sad ne mislim tu nekoga prozivati ili okrivljavati, ali to je naša istina. U svakom slučaju, nakon uspjeha Muka po Veneri, nakon svake svoje knjige koje sam doživjela kao neku vrstu temeljca za daljnje odrastanje, ali i kao kraja jedne svoje faze, ja bi se uvijek ogledala oko sebe i mislila kako dalje. Kako da dođem do nove knjige, odnosno kako da ostvarim jednu novu eru kreativnu. Druga knjiga mi je bila Labud o Heleni Trojanskoj. Također, ako hoćeš jedna vrsta prevođenja, naime, morala sam prevoditi Roberta Gravesa, koji je kod nas preveden, ali isto tako, mislim, kao Irac i Kelt, koji se osjeća jako bliskim grčkom mitu. Moraš se vratiti u irsku mitologiju, odnosno u antičku mitologiju. Pa onda u tom smislu prevodiš te utjecaje. Da bar znam prevoditi sve one dramske tekstove koje sam čitala za vrijeme svog studija, od Eshila do Euripida, do svih tih ljudi koji su pisali o Heleni Trojanskoj kao vrlo dvosmislenoj junakinji. I isto dobro govore o onom što me zanima kao književnicu, o ženskoj moći, koja je nikad nije bila sasvim osporena, upravo zato što smo bile toliko iskorištavane i potiskivane kroz povijest, smo zapravo bile i afirmirane. Naime, ne bi nas se toliko potiskivalo da smo nemoćne. To bi bila nekakva sila nečista koju se trebalo držati pod kontrolom. Jel? Matan bi rekao sila nečista. Jel Matan iz Metkovića nije? Nije. Ali to su bliski krajevi, tako da svakako stoji. Inače, što se tiče inspiracije, strašno mi se sviđao Mediteran, odnosno mediteranska žena. Mislim da smo mi Balkanci na dobar način patrijarhalni, odnosno na dobar način matrijarhalni. Da ima jako puno te majčinske energije, kreativne energije. Energije koje je u stanju okupiti ljude i na neki način oprostiti im, povezati ih. Oprostiti im njihove uzajamne različitosti i dovesti ih zajedno. Tako da sam se uvijek vraćala korijenima koji možda nisu bili
onoliko napredni kao što su bile zemlje u kojima sam se kretala, poput Velike Britanije. Već sam tada, za vrijeme svoje druge knjige, razmišljala da li da odem u Veliku Britaniju ili da odem u Njemačku. U svakom slučaju znala sam da mi je potreban neki poslijediplomski studij, ali koji ili gdje. Tijekom te faze napisala sam svoju treću i najuspješniju knjigu, koja je gotovo s mjesta bila prevedena na njemački i objavljena najprije na njemačkom govornom području preko Frankfurter Literatur Verlag, a zatim i u Kanadi i u New Yorku. Riječ je o Maloj sireni, Die kleine Meerjungfrau. Žao mi je što hrvatska javnost nije toliko uočila baš moj uspjeh. Ne znam da li nekome nije bilo u interesu ili je naprosto preletjelo im iznad glave. U svakom slučaju ostvarila sam dovoljno prihoda, zahvaljujući tim tantijemima, da si mogu priuštiti studiju u inozemstvu. Međutim, stjecajem okolnosti sam naletjela na Shelleyev tekst Obrana pjesništva, A Defense of Poetry, koji ne znam koliko ih je ljudi kod nas, koliko uopće kod nas ljudi upućeno u taj tekst. Mislim da je riječ o jednom digestu teorije književnosti, koji je jako zgodno pričetati prije nego što se uopće prihvatite bilo kakve književno-teorijske znanosti, zato što mislim da objedinjuje klasični humanistički pristup, ono, u najboljem smislu liberal arts pristup, i pristup koji danas njeguju korporativna sveučilišta na kojima sam i sama radila, odnosno da vam objašnjavaju na koji način možete prilagoditi humanističku naobrazbu u suvremenom svijetu i na koji način vam ta naobrazba može koristiti ne samo u smislu profesionalnog razvoja, nego kao i čovjeku. Dakle, iznenadivši se tim uvidom, ja sam najprije prevela Shelleya, a zatim pristupila jednoj profesorici koju sam znala od ranije kao pjesnikinju i koja je radila na Akademiji dramske umjetnosti, i jednom dramaturgu, odnosno dramatičaru, koji je radio na Filozofskom fakultetu. Ta gospoda, odnosno ta dama, to su profesorica Sibila Petlevski i profesor Boris Senker. Zamolila sam ih da me mentoriraju, bez obzira na to što sam već napisala svoj magisterij, i njima se dopao moj pristup. Dopala im se moja inicijativa, tako da je sve išlo jako brzo. Ja sam oko svog prijevoda oplela jedan metajezični osvrt na Shelleya i na mogućnost Persebis Shelley kroz tumačenje, prijenos i prijevod. Pri čemu sam, govoreći o prijevodu, govorila o jednom širem, ajmo reći, metaprevodilačkom pristupu, koju sam ti vjerojatno razložila pričajući svoje ovo vrijeme. Dakle, o mogućnosti da se sve shvati kao čitanje, odnosno kao svojevrsno pretakanje interteksta iz jednog konteksta u drugi. Pozdrav gospođi Flori Turner. How are you today? Is it raining? Evo, možemo... Don't stop. Evo, baš... Nisam se stigla pohvaliti dovoljno svojim formativnim utjecajima, ali doći ćemo do njih. Svakako hoćemo. Htio bih u biti sad iskoristiti ovu situaciju da znam da si nam pripremila zanimljive citate iz svojih prijevoda, i u biti se oni savršeno nadovezuju upravo na ovu temu kojom se sad bavimo, na cijelom tom isprepletenosti znanosti i umjetnosti i svakodnevice. Pa bi te zamolio da nam možda pročitaš neki od tih tekstova. Znači, radi se, koliko se sjećam, o, naravno, Shelleyu. Ovom lijepom gospodinu, da. Naočitom gospodinu. Tako da, evo, izvoli, rado ćemo čuti pokoji citat. Hvala. Dakle, Thus speaks Persebis Shelley u hrvatskom prijevodu. Prema jednome načinu promatranja tih dviju vrsta umne djelatnosti, što se zovu razum i mašta, za prvu se može reći da se um bavi s razmjerima između pojedinih misli, kako god nastalima, dok kod druge um djeluje na temelju tih misli, bojeći ih svojim vlastitim svjetlom i sastavljajući iz njih, kao iz dijelova, druge misli, od kojih svaka u sebi sadrži princip svoje cjelovitosti. Jedna je to poiein,
odnosno načelo sinteze. Ta se bavi oblicima zajedničkima svekolikoj prirodi i samom bitku, dok je druga to logizein, odnosno načelo analize. I njegova se djelatnost tiče odnosa među stvarima naprosto kao odnosa, te gleda na misli ne u njihovom cjelovitom jedinstvu, već kao na algebarske predodžbe što vode do određenih općih zaključaka. Razum je nabrajanje već znanih količina. Mašta je uočavanje vrijednosti tih količina, kako pojedinačno, tako i u cjelini. Razum poštuje različitosti, a mašta sličnosti među stvarima. Razum je naspram mašte kao oruđe naspram djelatnika, kao tijelo naspram duha, kao sjenka naspram tvari. Pjesništvo se općenito može odrediti kao izraz mašte. Pjesništvo je sraslo s čovjekovim podrijetlom. Čovjek je glazbalo kojim prebire niz vanjskih i unutarnjih dojmova, kao što u eolske lire izmjene stalno promjenjiva vjetra svojim kretnjama pokreću stalno promjenjivu melodiju. No u ljudskom biću postoji načelo, a možda i u svim osjetilnim bićima, što djeluje drukčije nego u lire, te proizvodi ne samo melodiju, već i harmoniju, podešavajući u sebi tako nastale zvukove ili pokrete dojmovima koji ih stvaraju. To je kao da lira usklađuje zvuk svojih žica s pokretima onoga što ih prebire u određenom zvučnom omjeru. Ili kao da glazbenik usklađuje svoj glas sa zvukom lire. Dijete koje se samo igra iskazuje svoje veselje glasom i pokretima. I svaka nijansa u tonu i svaka kretnja u izravnoj je svezi s odgovarajućim prototipom ugodna dojma što joj je prethodio. To je zrcalna slika tog dojma. I kao što lira podrhtava i bruji nakon što je vjetar zamro, tako i dijete, produljujući svojim glasom i pokretima trajanje učinka, nastoji produljiti svijest o njegovu uzročniku. Naspram stvari kojima se veseli dijete, ti iskazi su ono što je pjesništvo naspram uzvišenijih stvari. Kraj citata. Izvrsno, zahvaljujem. Hvala Šeliju. Hvala Šeliju. Prije ovog malog intermeca tamo smo se bili dotakli te teme intertekstualnosti. Znam da si u svom znanstvenom radu se jako puno posvetila tome, točno na primjeru Shelleya i Byrona. I zanimljiva mi je ta tematika i danas, u današnjem kontekstu gdje je ona možda izraženija nego ikad zbog globalizacije i isprepletenosti svega i svačega, a time mi je i fascinantnija u kontekstu njihovog doba. Tako da, evo, ako bih htjela, mogli bismo se malo dotaći toga. Kako je to, koja je poveznica između našeg podneblja i njihovih dijela, kako se to sve manifestira u cjelokupnom odnosu naših dviju kultura zapravo? Jako sam puno naučila o hrvatskoj intertekstualnosti, odnosno o balkanskoj intertekstualnosti, baveći se Byronom. Naime, on je bio veliki balkanist svog vremena. Po tome je bio poznat, u stvari svjetski poznat, i po tome je čuven i danas. Ono što se spomenuo podudarnost, mislim da se radi o grčkim, odnosno o klasičnim korijenima. Mi, Hrvati, smo oduvijek bili poštivani na temelju naše blizine daktilskom heksametru. Dakle, činjenica da imamo jezik koji je trohejski, koji je vrlo sličan heksametru kojeg Englezi, Britanci ne razumiju, budući da su oni prije svega jambski jezik, da im je naglasak na drugom sloju i da se Homer preveden na engleski jezik čita, iskreno rečeno, bez veze, ako nije riječ o nekakvom prepjevu. Prepjev postoji, on je izvrstan. Najbolji prepjev koji sam čitala je prepjev od Aleksandra Popa iz 18. stoljeća, gdje je Homer pretočen u Aleksandrinac, pa se odjedanput ljudi koji se u doslovnom prijevodu čitaju kao praljudi, odjedanput počinju čitati kao vitezovi, kao nekakvi plemenita gospoda u koje je moguće zaljubiti se, odnosno slijediti ih primjerom, odnosno s čijom se psihologijom moguće identificirati. Toliko o važnosti prijevoda, odnosno važnosti prijepjeva u okvirima prijevoda.
Ovo što govorim ja je prije mene puno bolje izrekao Gianfrancesco Appendini, koji je hvalio hrvatski jezik, odnosno Gundulića, i isticao važnost hrvatskih pjesnika u Veneciji, u sklopu venecijanske države. Naime, jako su nas poštivali Mlečani upravo zbog tog linka koji je njima nedostojao, tog razumijevanja Grka uz pomoć nas. Dakle, mi smo, ajmo reći, nekakav ostatak Grčke. Inače, što se tiče interteksta, mislim da nas je prvi doživio Richard Lavijek Srca, koji se vraćao iz križaljskih ratova kao inkognito, odnosno sa nekom vrstom ruksaka na leđima, i tom prilikom zapisao uz pomoć svog ghostwritera, kako bismo to rekli danas, svoje dojmove. To se sačuvalo. Uostalom, evo, preporučujem knjigu Rudolfa Filipovića, Englesko-hrvatske književne veze iz naklade Liber, objavljene još 1972. Mislim da se ta knjiga može naći na internetu i mislim da je najbolji priručnik o englesko-hrvatskim književnim vezama. Ja sam se također jako informirala iz nje dok sam se pripremala za studij vani. Najvažniji izvor je Richard Knowles, jedan gospodin koji se bavio našim narodima, odnosno Balkancima, u sklopu svog istraživanja Turske, Turskog carstva. Britanci su bili silno impresionirani Turcima. I nas su, Austro i Grke, dakle čitav Balkan, doživljavali kao svojevrsni fringe Turskog carstva. Također tu je niz putopisa raznih putnika koji su putovali u Tursku, a samim time su obišli i naše krajeve, i iznenadili biste se koliko su živopisni i istiniti ti putopisi. Istovremeno biste se posramili koliko ti ljudi dobro poznaju naš mentalitet i naše krajeve. Mislim da naše poznavanje sebe samih gotovo da nije doraslo njihovom poznavanju, odnosno njihovoj razini informacija. Ponovno sam se vratila tim korijenima proučavajući Byronovu literaturu iz mladosti. Naime, on je sve te putopise pročitao još kao dječak, pripremajući se za svoje obrazovanje u Harrowu, dakle, dok je radio sa svojim kućnim učiteljima. Dakle, on je znanje o Balkanu imao doslovce u malom prstu. To je bila njegova inicijativa i njega to naprosto zanimalo. Njemu je to bilo kao da čita bajke. Da se vratim sada na svoju temu, volim digresirati. Idući veliki svjedok našeg Balkana je Shakespeare, koji se opet inspirirao putopisima Knowlesovim. Međutim, koji je napisao drame, tu je Na tri kralje ili kako hoćete, gdje se jako dobro oslikava upravo naš mediteransko-balkanski mentalitet. Govorim, kad me pitaju moji studenti kakva sam i kakav je naš mentalitet, ja ih šaljem ne samo na tri kralje ili kako hoćete, nego ih molim da jednog hvalisavca, jeli, jednog Milesa Gloriosusa iz Na tri kralje usporede sa našim Dejanom Lovranom. Ja sam veliki fan Dejana Lovrena i na to se oni svi smije. Ono, naravno, to je to, kuže. Ono, nije da se hvalim, ali ja sam najbolji, jeli, branitelj i tako dalje. A s druge strane, osjećate da se ispod te hvale krije jedna širina, jedna toplina, jedna sunčanost zapravo koja misli da fali tom sjeveru. Ali s druge strane, uvijek imate taj element začudnosti koji sami Britanci imaju, ali koji na svoj način i cijene. Naime, budući da su i sami začudni, oni vole nešto što će ih iznenaditi. Dakle, mislim da nam je Shakespeare učinio veliku uslugu jer nas je predstavio ne samo kao ljude koji su začudni, nego ljude koji su vrlo tolerantni prema gejevima. Naime, oni svi dubrovački, jeli, kapetani i tako dalje, koji su u velikim prijateljstvima i koji štite bez obzira na svoju nekakvu osobnu. Pa su tu i žene koje su gej, tu je ona Olivia koja je. Josip Torbarina diskutira ko je od tih naših stanovnika Ilirikuma tko.
smatra da je Orsino Talijan, zato što je preglup da prepozna da je, da je riječ o, o ženi preobičenu u paža. Međutim, Olivia je vrlo pametna i ona kuži da je to žena. Jer ona se pravi da je jako tužna, ono u stilu Greta Garbo, I wanna be alone, ali zapravo je gay. Međutim, nalazimo jednu velikodušnost kod tih ljudi. Koja isto tako mislim da može prednjačiti i koja može poslužiti kao primjer Britancima, jer oni nisu uvijek bili velikodušni. Bili su velikodušni u vrijeme Shakespeareovo, ali kasnije, nakon Shakespeareovog vremena, je homoseksualnost bila proskribirana vrlo strogo, kao što znamo iz Byronovog primjera. On je izgubio sav svoj ugled zato što je bio osuđen zbog homoseksualne prakse. Dakle, zbog neplatonskog odnosa sa muškarcima. Također, Bože, trebalo bi voditi nekakav, nekakav zapisnik o tome što sam rekla, što nisam rekla. Dobro, u svakom slučaju vjerujem da se tu može sad još danima i danima diskutirati. Bila bi to svakako zanimljiva diskusija. Međutim, moramo stići pokriti još nekoliko tema. A na ovu temu interteksta se, rekao bih, dosta dobro nadovezuje tema bilingualnosti, koja je nekako, rekao bih, u današnjem društvu se automatski nameće, pogotovo mlađim generacijama koje odrastaju i od samog početka su u dodiru sa, ako ništa, engleskim sadržajima, odnosno sadržajima na engleskom, u medijima, u tehnologiji, u svim ostalim izvorima, i praktički od samog početka odrastaju sa dva jezika. Tako da, u stvari, mene je recimo iznenadilo, ko pripadnika jedne mlađe generacije, koliko nekih pripadnika još mlađih generacija, nominalno djece, izvrsno barata engleskim jezikom već u ranijoj dobi. A iz moje nekakve perspektive, rekao bih da se tu javlja čak i nekakav određena razina degradacije materinjeg jezika, jer ljudi koji krenu prevoditi neke stvari sa engleskoga kojima izvrsno barataju na materinji jezik, počnu gubiti niti ili naprosto u samom startu možda nemaju dovoljno obrazovanja u materinjem jeziku, tako da to u stvari na ciljnom materinjem jeziku izgleda traljavo, šlampavo, katkad i krivo. Tako da me zanima, htio bi se dotaći malo tih zamki koje postoje u cijelom tom procesu, i u stvari općenito me zanima tvoje mišljenje na tu temu, jer nekako mi se čini da nekako sve kreće, ne želim zvučati apokaliptično, ali u negativnom smjeru se kreće u pogledu tog materinjeg jezika, znači hrvatskoga, gdje je engleski možda čak i previše preuzima dominaciju. Kako se osvrnuti na taj problem, što učiniti zapravo po tom pitanju? Prije svega moramo imati na umu da smo mi Hrvati imali kao službeni jezik latinski, da smo bili nekoć pod vlasti triju naroda, dakle da smo uz hrvatski, koji se govorio doma, govorili mađarski, talijanski, njemački i latinski kao službeni jezik. Dakle, ne da smo bili bilingvalni, nego smo bili kvatrolingvalni, zar ne? Kao narod. Da nam je to bila velika prednost i da smo u toj situaciji, zbog te političke situacije u kojoj smo bili, bili na sličnoj razini kao i čitav Balkan. Ono što Byron ističe i njegov prijatelj John Cam Hobhouse kad je putovao Balkanu, da se divi koliko su ti na izgled primitivni ljudi, koji nisu imali ni novaca, ni pristojnu odjeću, ni pristojne nastambe, koliko su bili inteligentni i naobraženi, koliko su puno stranih jezika govorili tečno kao svoj. Dakle, nekoć je čitav Balkan, ne samo Hrvatska, prednjačio u smislu komunikacije na stranim jezicima i volje da se ti strani jezici govore, odnosno da se njeguju. Što se tiče straha od utjecaja stranih jezika, mislim da ih se nipošto ne moramo bojati. Dovoljno je da se vratimo u hrvatski narodni preporod, kada se u stvari stvarao hrvatski književni jezik, koji je u velike informiran ne samo raznim intelektualnim utjecajima koji su imali tadašnji ilirski pjesnici, nego i komunikacijom, živom komunikacijom koju su ti ljudi njegovali.
evo tu se također ne samo Filipović, nego i Ivo Vidar. Tu je jedna izvrsna knjiga koju bi preporučila. Engleski intertekst hrvatske književnosti. Gdje se govori o tome zapravo koliko je bitno baviti se stranim jezicima i koliko je bitno proučavati ih. Ali mislim da je taj problem koji spominješ stvar diletantizma, odnosno nedovoljno dubokog proučavanja, kada se ne gledaju izvori, odnosno kada se naprosto ne grije stolica dovoljno. Ako misliš na ovo internetsko proučavanje gdje se šiša od jednog kanala na drugi, ja vjerujem da to stvara jako puno zabune i poremećene koncentracije. Vidim da oni moji studenti koji se drže internetskih izvora puno lošije usvajaju gradivo od onih studenata koji si uzmu vremena da negdje čitaju knjigu. Dakle, mislim da je kod te tehnologizacije preveliko opterećenje na oči. Oči su, kao što znamo, dio mozga. Dakle, da ta vizualna memorija bude preopterećena i da dolazi do nekih vrsta afazije. Kada se stvari ne samo kognitivno, nego i psihološki sljepljuju ili izmještaju. Nažalost, neke stvari primjećujem i kod sebe kad sam previše opterećena internetskim radom. Ali mislim da je jako važno imati na umu da kad se znanje stječe, da imate različite etape, odnosno različite faze stjecanja znanja i da je jako važno pritom biti strpljiv. Naša korporativna struktura sveučilišta nam, nažalost, ne omogućuje da se školujemo za sebe, nego za neki posao koji želimo raditi. To je bit suvremene naobrazbe. I zbog toga imamo ne samo ove tenured ljude koji rade stalno na sveučilištu, nego i nas koji radimo kao vanjski suradnici. Ja sam još uvijek vanjski suradnik na sveučilištu u Nottinghamu, pa znam na koji način nastaje ta zabuna o kojoj govoriš. Nastaje naprosto zbog ono, rekao bi Simon Le Bon, too much information. Dakle, ono, prvo imaš informaciju, onda imaš znanje, onda imaš znanost, a onda imaš mudrost, jel, na nekakvom najvišem stupnju. A ta mudrost ti daje onu sigurnost koja ti pomaže da budeš ono to što jesi. Ja mislim da je rješenje samo u tome da se čovjek treba dati vremena. Da treba biti strpljiv sa samim sobom. Meni je to, na primjer, bilo jako teško kao mlado i bila sam užasno nestrpljiva osoba i sva sreća da sam bila jako zaposlena, tako da se nisam stigla previše preispitivati. Ali da sada u ovim godinama mogu puno više intelektualno, odnosno da mogu vidjeti uzrok i posljedicu nekog problema puno jasnije nego što sam to mogla kada sam se pitala iste stvari koje se pitaš ti. Da, pa to je vjerujem da imaš, da si puno više vremena posvetila promišljanju tih stvari i te problematike. Ne, intelektualcima je starost prednosti. To ne samo u smislu karijere i ovog strukovnog pripadanja. Mislim, kad u Hrvatskoj doslovce moraš biti star da bi bio, ne znam, uvažavan, do tada si nitko i ništa. Nego naprosto zato što starost daje jedan šlif. Jasno, da. To mi vjeruj na riječ. To apsolutno vjerujem. Kad smo već na temi utjecaja jednog jezika na drugi, jednog sadržaja na drugi i cijele te isprepletenosti, opa, ode svjetlo. Cijele te isprepletenosti u stvari svega čime se bavimo. Prema tvom iskustvu koje čuli smo dosta osebujno i široko, koliki je i kakav utjecaj onoga što proučavaš, čime se baviš, što prevodiš, koliki taj utjecaj ostavlja na tvoju vlastitu kreativno stvaralaštvo, koliko se elemenata preslikava, jer ja sam u ovim svojim skromnim okvirima primijetio već da u nekim svojim kreacijama sam pokupio nešto iz ovoga, nešto iz onoga, nešto iz ovoga. Pretpostavljam da te to sve gradi, da te to sve nadopunjuje i da u stvari stvara neki tvoj stil koji postaje prepoznatljiv. Moram priznati da upravo pišem campus novel. Inspiriran akademskim iskustvom i to upravo nottinghamskim akademskim iskustvom.
Pitam se da li da ga nazovem Much Ado About Nottingham. Sva ta frka oko Nottingham. Izvrsna ideja. Pa imam dosta kolega britanskih koji bi se jako rado pročitali u mojoj knjizi, jer to ne znam zašto profesorima imponira prepoznavati se u tuđim fikcijama. Ali u svom slučaju najviše čitatelja ovih akademskih fikcija su uglavnom akademski djelatnici. Tako da imam veliku podršku od svojih britanskih prijatelja, premda znam da se mnogi od njih neće moći pročitati ako se budu čitali, ako budu prevodili putem Google-a. Dakle, to je bingo pitanje. Stvarno, ja se jako prenosim, kao što sam na početku rekla, ne samo kao ja, kao lik, nego i kao osoba koja lik stvara. Očiti su moji utjecaji, ne samo hrvatski. Ja rado priznajem da je glavni lik, odnosno protagonistica svih mojih djela, jedan ženski subjekt koji se bori sa patrijarhalnom sredinom. To jest, da pojasnim, sa primitivnom patrijarhalnom sredinom koju baca na svim razinama klipove pod noge. Svojedobno sam imala jako puno od ove proste javnosti Kylie, zato što su mi voljeli predbacivati kako ti to o nas priproste i proste stavljaš u svoje romane. Odnosno, na taj način se sami reklamiraju, to smo svi mi. A s druge strane se taj primitivizam brani, odnosno ustoličuje i drugim mladim ženama koje zacijelo imaju isti mentalni, metalingvistički proces kao ja, im se priječi put, spriječava im se da se i same na taj način strukturiraju kao književnice. Mislim da je ta sprega neizbježna. Mislim da svaki književnik, svaki autor stavlja sebe u neko djelo. Međutim, što je više prevodio, što je više čitao u životu i što si više vremena dao da te intertekstove različitih vrsta prokuhava, to će mu rad i značaj biti bolji s vremenom. Ne znam, ja nisam nikad vidjela neku analizu svojih dijela. U stvari jesam, vidjela sam iz pera Tonka Marojevića pokojnog i iz pera te Benčić Rimaj analize svojih pjesama koje su me zapanjile, jer izbilja nisam imala pojma da sam napisala tako dobre pjesme. Ono, ja sam naprosto pisala sebi pjesmice, ono, kao što se dijete igra otprilike. I mislim da ću uvijek kroz ono što budem pisala biti ne samo intelektualac, nego i dijete koje se igra. Mislim da je to, kao što Shelley kaže, tajna naše potrebe da se bavimo pisanom kreativnošću, odnosno da komuniciramo s ljudima na taj način, da budemo djeca koja se igraju. Eto, ne znam, jesam li ti odgovorila ili sam zastranila negdje? Ne, mislim, odgovor je poprilično sadržajan, a znam da može još i minutama i satima teći, jer je naprosto preširoko područje. Tako da, u stvari, drago mi je čut, vjerujem i našim ostalim sudionicima, tvoju perspektivu u svemu tome. I rekao bih da je ovo zapravo izvrsna situacija da nam pročitaš još jedan citat svoj koji si pripremila, s kojim bi mogli pomalo i zaključiti ovu emisiju, jer smo, ne mogu vjerovati, ali proletilo je skoro sat vremena, a nisam se praktički ni osvrnuo. Tako da, privodeći susret kraju, zamolio bih te za još jedan citat, pa ćemo onda se nadovezati sa završnim riječima. Dakle, ovaj citat koji sam odabrala bi trebao ohrabriti one ljude koji se pitaju što li ja radim u humanističkim znanostima u ovom suvremenom svijetu koji me ne šljivi. Mislim da se to ponekad pitamo svi mi, ali kada čitamo Shelleyevu Obranu pjesništva, onda možemo naći neku vrstu utjehe, odnosno objašnjenja iz usta jednog autora koji nas gleda sa početka moderniteta. Mi ga gledamo sa kraja moderniteta, a on nam zbori ovako. Imamo više moralne, političke i povijesne mudrosti od znanja kako da je primijenimo u praksi. Raspolažemo većim znanstvenim i ekonomskim znanjem no što ga možemo upotrijebiti u svrhu pravedne raspodjele robe što je ono proizvodi. Pjesništvo tih misaonih sustava skriveno je iza gomile činjenica i raznih računanja.
ne nedostaje nam uvida u ono što bi bilo najmudrije i najbolje glede morala, vlade i političke ekonomije, odnosno što bi bilo mudrije i bolje od onoga što ljudi danas čine i podnose. No mi, citat, dopuštamo da ne smijem slijedi i zahoću ko jadni poslovični mačak, citat iz Macbetha. Nedostaje nam stvaralačke sposobnosti da izmaštamo ono što znamo. Nedostaje nam velikodušna poriva koji bi ostvario ono o čemu maštamo. Nedostaje nam pjesništva u životu. Naši su proračuni nadmašuli našu predodžbu. Progutali smo više nego što smo u stanju probaviti. Njegovanje znanosti koje proširuju granice čovjekova dometa u vanjskom svijetu jednakomjerno je zbog manjka pjesništva suzilo granice unutrašnjeg svijeta. Zagospodarivši svojim životnim okolišem, čovjek je stoga i dalje njegov rob. Čemu se, ako ne davanju prednosti mehaničkim vještinama spram stvaralaštva, koje čini temelj svakolike spoznaje, može pripisati zloupotreba svih izuma, skraćivanja i organizacije rada na sve veću štetu ljudskoj jednakosti? Iz kojeg li su drugog razloga Adamovu kletvu otežala baš ona otkrića koja su joj trebala olakšati? Pjesništvo i načelo o sebstvu, fizički utjelovljeno u novcu, naš su Bog i Mamon. Izvrsno, baš se dobro pokopilo nekako ovaj. Naravno, htio sam reći da je jako mi prigodno zvuči cijeli taj citat za zaključak cijele ove naše diskusije. Baš je efektan kraj. A ja sam te za sam kraj htio onako klišeizirano pitati da nam prosjediš možda nekakav savjet nekim nama mlađim generacijama prevoditelja. Međutim, kroz sve ovo što smo pričali smo dobili poprilično mnogo savjeta, na čemu ja u svoje ime zahvaljujem. Jedino ako nemaš baš neke možda ono baš neke teatralne riječi pamtljive. Ali zaključio bih da smo sa savjetima, da smo dobro prošli sa savjetima tijekom našeg razgovora. Tako da bih evo u ovom trenutku htio prepustiti riječ bilo kome od naših do sad slušatelja, ako neko ima kakav komentar, pitanje ili nešto. Ne znam kako je to s tehničke strane, pretpostavljam da se mogu svi uključiti u raspravu. Čujem nekakvu melodicu, ali osim toga ništa, tako da ću zaključiti da je da smo time okončili. Ima dosta mojih savjeta. Da. Dobar savjet zlata vrijedi, kako se kaže. Ja sam glavni pobornik te izjave. Ja se uvijek nadam da će me mladi, odnosno mlađi od mene, moći posavjetovati. Mislim, glede ovih tehničkih i tehnikalija, ja ne znam što bi da nemamo i studenata i da mi oni ne pomognu gdje se što klika i kako dijeliti ekran i sve ove stvari. Proces je svakako uzaman. Da, ja sam recimo evo sam se s ovim Zoomom susreo sad prvi put, pa sam jedva uspio naći kako podijeliti svoju snimku. Ali u svakom slučaju htio bi ti zahvaliti na ovih vrlo ugodnih sat vremena. Nadam se da ćemo prigode za ovakva druženja uskoro imati i uživo u stvari na nekakvim godinima. Evo samo da se zahvalim gospođi Jeleni Butković koja mi je poslala jedan prekrasan kompliment da me bilo užitak slušati i gledati. baš sam te htio prepustiti riječ za neke svoje zahvale i odjavne riječi. Izvoli. Da, u smislu, ako hoćeš još pozdraviti nekoga. Ma ne, htjela bih se zahvaliti svima koji su me došli slušati na ovaj virtualni način i svima koji su tu sa mnom i koji su mogli pratiti ovo o čemu govorim, jer sam skakala preko jako širokog područja, evo preko gotovo pola svijeta između Britanije i Hrvatske imamo golem prostor. Koji u stvari i nije tako golem, mislim, samo ga treba znati na određeni način manevrirati. Eto, u svakom slučaju jedno veliko hvala i od mene. Puno hvala tebi. Također. Nadam se da ćemo se nekom prilikom uskoro vidjeti uživo i ugodno pročaskati još malo. Eto, vrlo rado, ako znaš nekoga ko treba kazališnog prevoditelja, tu sam.
o jakobinskoj drami. Apsolutno. Evo, ko kaže da ti mladi ne mogu pomoći? Malo mi forsaj, reklamiraj me. Svakako, vrlo rado. Eto, hvala vam svima na sudjelovanju i čujemo se i vidimo se u nekakvim drugim izdanjima. I ugodnu večer svima. Doviđenja. Sve najbolje svima i puno hvala.